niti da se sastajemo s njim u formalnim okvirima, zato što smo, kad je riječ o veleposlanicima, poslali prijedloge prije 3 godine, koje on blokirao, kada je riječ o ravnatelju Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, upućen mu je prijedlog, gospodin Validžić, kada je riječ o čelnom čovjeku obalne straže, upućen mu je formalni prijedlog, mislim da je gospodin Blažević, kada je riječ o vojnom predstavniku pri NATO, upućen mu je prijedlog, svi su tamo odbijeni, blokirani. I to su činjenice. I vrlo je važno da javno shvati da tretman koji on od nas dobija je odgovor na njegovo protuustavno i protuzakonito ponašanje. Vidjeli ste to kada je bilo pitanje predlaganja predsjednika Vrhovnog suda, čisto kršenje zakona, da? Zašto bi mi to tolerirali? Mi šaljamo političku poruku, onaj ko se ponaša protuustavno dobiva tretman primjeren onome kako se ponaša. E sad, kako god se ponašao Milanović bezobrazno, nepristojno, kako god to nazvali, što je protuustavno u tome da on vrijeđa ministra i da napada vladu, pa čak i da pokušava rušiti vladu, kako vi kažete? Što je to što tu... To ne može on raditi, to nije njegova zadaća. Prvo, to mi je problem. Zašto on ne bi mogao predsjednik iznoći kritizirati ono što on smatra da... Ne, on ima prema njegovim riječima 1% ovlasti u odnosu na 99% ovlasti hrvatske vlade u našoj političkoj arhitekturi, u našem političkom sustavu. Načinom kako se ponaša, dobiva odgovor politički vlade Republike Hrvatske. On nama za naše djelovanje ne treba ni za što, da budemo sasvim jasni. Ali Ustav nas obvezuje da ne, Ustav nas obvezuje u normalnim okolnostima i sa normalnim ljudima. To garantiram. U normalnim okolnostima i sa normalnim ljudima. Što je on nedočno? U kontekstu, ne odgovorim namjerno, jer je to bio lažni slogan njegove kampanje. Pa je dio ljudi prevaren, povjerovao je davno povjerenje. Tome je cijela bit. Dakle, politička poruka koju šaljemo, da ovakav ponašanje predsjednika Republike ne dolazi u obzir. I neće proći bez odgovora s naše strane. I odgovor je upravo ovakav. Kolumni vaših kolega, koji su inače u potpunosti na njegovoj strani, vrlo precizno identificiran da je međunarodna zajednica oko njega stvorila sanitarni koridor. Pratite malo ko dolazi u Hrvatsku i da li se s njim sastaje. Znači, do kraja mandata, pa čak i u budućem mandatu, ako budete obojica, suradnja nema. Bez obzira na ustav... Sve sam vam rekao. Ne može se jedan dan, pa nije ovo nekakva psihoterapija, da mi jedan dan slušamo izljeve budalaština i najgorih uvreda, a drugi dan da dođemo na sastanak pa da rješavamo... Pa vi ste predsjednik vlade, otrpite to. Ne. To, prvo to ne morate biti samo ne, gospođo Marić, nema nikakve veze to sa trpljenjem. Ne ide se u politiku da bi se trpilo. U politiku se ide da bi se rješavali ključni, ekonomski, socijalni, politički, sigurnosni problemi države na normalan i civiliziran način. Sa znanjem, sa ljudima, sa mjerama, sa zakonima, sa proračunom. To je ono što radimo mi. I to već 7 godina i to ćemo raditi u budućnosti. I zato imamo podršku hrvatskih građana. Onih koji realno vide stvari. A vide stvari tako da će se pitati da li im je u ovakvoj krizi cijena struje x ili im je duplo veći y, pa će onda razmisliti kako to da nije postalo 100% više od 1. travnja, pa će se pitati je li im cijena plina x ili im je 70% veći y, pa će se pitati je li im cijena naftnih derivata priuštiva, pa će se pitati da li su im porezne stope smanjene, pa će se pitati ko je zaslužan da su ušli u Schengen, da su ušli u europodručje, da imaju 25 milijardi eura na raspolaganju, da je gospodarski rast 6,3%, da je investicijski kreditni rejting po sve 3 rejting agencije. To su teme. To je ono što je bitno za hrvatski narod, za hrvatske građane, to je ono čime se mi bavimo i na čemu ćemo ustrajati. Naša politika nije da institucije ne funkcioniraju, ali ćemo reagirati politički na protuustavno ponašanje gdje neko otvoreno deklarira da će se boriti protiv vladajuće stranke. E, ako je tako, onda se bori. Znači, dobro, što je to točno protuustavno? Ja razumijem da vama to politički je štetno, neprihvatljivo. Što je točno protuustavno? Zadaća predsjednika Republike je brinuti o skladnom djelovanju institucije, a ne raditi na politički način da se ruši neka druga institucija. Pa nije HDZ institucija. Vlada je institucija.